Dobar dan drugari, dobro mi došli. Ja se zovem Nina i danas nastavljamo naše druženje u ABC Djeca škole. Radujete se, zar ne? Idemo. Kada sam se probudila, grijalo je sunce. Bila sam sretna i odlučila sam izaći van. Iznenada sam vidjela jato ptica. To su bile lastavice. Po trbuhu bijele, u jesen na jug seli, zrakom stalno lete i zna ih svako dijete. Oponašajmo zajedno let lastavice. Bravo drugari, letimo zajedno. Na nebu su se pojavili oblaci i počela je padati kiša. Sada vi oponašajte kišu. Spremni? Idemo. Bravo drugari. Na putu sam vidjela bijeli cvijet sa zelenom kapicom. Ubrala sam ga za svoju mamu. Da li znate koji je to cvijet? Dobro, pomoći ću vam. Glavicu je spustila, jer se vjetra boji. Visi baba, to je znaj, što u polju stoji. Da, djeca, to je visi baba. Sada nam slijedi mali kviz. Spremni? 3, 4, sa. Ovo je sunce. Ovo su lastavice. Pada kiša. Ovo su visibabe. Bravo drugari, odlični ste. Ove riječi nam govore da je stiglo proljeće. Proljeće nam stiže poslije zime. Idemo sada zajedno poslušati kompoziciju Proljeće. Možete i zaplesati ako želite. Slijedi nam radionica. Danas, drugari, pravimo jednu visibabu. Bit će vam potrebno sljedeće. Jedna zelena slamka, bijeli pufer, kolaž papir, makaze i ljepilo. Idemo sada zajedno napraviti jednu ovakvu visibabu. Za početak uzmimo jednu slamku i stavimo je u vrhu i tako ćemo je zalijepiti na papir. Uzmemo ljepilo i zalijepimo slamčicu na papir. Ovako. Sada ćemo uzeti ovaj bijeli tufer, staviti ga na pola. Ovako. Uzet ćemo makaze. I ovdje ćemo rezati cik-cak. Ovako ćemo nastaviti. Možemo napraviti još jedno. Evo ga. Ovako ćemo sada zakačiti na vrh naše slamke. Evo ga.
Ono što je još ostalo jeste da dodamo malene listiće sa strana i to ćemo napraviti od zelenog kolaž papira. Dakle, potrebno je da izrežemo malene listiće. Dovoljno su nam 3. Jedan, 2 i još samo jedan. Sada ćemo ih zalijepiti sa strane naše visibabe. Sada smo 1, još 2. Imamo listiće i posljednji. Evo je, to je naša visibaba. Bravo drugari, vi ste pravi umjetnici. Draga djeco, uživajte u proljetnim danima. Veliki pozdrav za sve mališane od ABC Djeca škole. Vidimo se ubrzo!